Dame i gospodo, u studiju nam ulazi Milan Bandić! Dinamovci pozdravljaju gradonačelnika. A vjerojatno će i gradonačelnik pozdraviti ovaj šampionski pehar kojeg su osvojili. Prvenstvo Europe, dečki, uzeli. Najkup. Pa nije to ništa čudno. Uvijek pobjednici idu s pobjednicima. Niste vi mene slučajno pozvali. E, do. Dečki, svaka čast. Svaka čast. Kapa do poda. Ako se između vas iskuje novi Modrić, Rakitić, a nema razloga da ne bude, i još neki naši najbolji dečki, onda je sve u redu. Prema tome, mi imamo krizu rezultata između juniora i najbolji. Onda se negdje izgube ti dečki. Ja se nadam da ova generacija Dinama od juniora preko pionira juniora, kadeta do seniora, će što manje imati rasutog tereta. Znači da će ti dečki uspjeti. Čestitka, kapa do poda, biti prvak u Evropi je velika stvar. Apsolutno čestitke našim starijim pionirima Dinama. Ali logično, evo, bolje čestitke niste mogli napraviti, jer ipak ja imam hajdučko srce, Dinamovu dušu. Ja sam peti počasni prestig Dinama u povijesti. Ali uvijek razmišljam o tome da trebamo spojiti sjever i jug. Bravo, bravo. To je nešto što se negdje izgubilo putem svih ovih godina od strane onih koji su za to zaduženi. Jesu, da, ali sportaši trebaju problem onda kada sportaši počnu govoriti jezikom politike, a političari jezikom športa. Mm-hmm. Političari trebaju pozitivno emitirati, biti odgovorni, paziti na svaku riječ i vagati, da prsti nokata, to je naš sjever i jug, ne dovedemo u pitanje. A sportaši trebaju isključivo govoriti na terenu, na polju i govoriti jezikom športa. I bit će nas svima bolje. Imamo puno baš sportskih pitanja za vas. Baštinite nogomet, baštinite košarku, rukomet, sve sportove u gradu Zagrebu. Pa ajmo za početak. Kako ste? Pa dobro, ja sam nekad igrao dobro nogomet. Igrao sam cenera. Vezni. Čuo sam se bilo vezni. Da, imao sam lijevu nogu. Mogao sam na 30 metara na trepavicu dati loptu. Pa to mogu to gledati. Ali Modriću. Ne, sad mogu samo gledati to na televiziji. Da. Ali sve u svoje vrijeme. Nogometaši su jako bitni kao ambasadori hrvatskog športa. Više su hrvatski športaši zadnjih 27 godina, pa tu su i nogometaši. Da ne spominjem sada naše zvijezde, Sandru Perković, Paović, braću Sinkoviće. Evo imate jednu ekskluzivnu vijest da ćemo Valentu sad u 6. mjesecu, ja i Hrgović, biti kum, mlađe Valentu. Oho. Da. Ja vam djesu, to nije to, nije to. Pa nije to se pohvalio juče. A bili smo zajedno. Plus toga i Sandra i Paović i Perković i najbolja športašica u paralimpijadi. Ona je trenutno pod bodrećama jednim pljeskom. Ona je u Bratislavi na svjetskom prvenstvu ekipno. Našu Sandru Paović. Moramo pozdraviti. Oni su jučer dio velike svečanosti o kojoj ćemo pričati kasnije bili, ali ti sportaši sa invaliditetom imaju veliku pozornost u gradu Zagrebu. Voljeli bi da je na nacionalnoj razini tako. Ja sam se potrudio da i ovaj put na listi za gradsku skupštinu stavim dvije najbolje sportašice trenutno. To je dvije Sandre, jedna Paović, jedna Perković. Jučer je Sandra i čestitka i njoj ponovo osvojila. Kaže, kad odradim najlošiji hitac, to je dovoljno dobro za ove protivnice. E, to je kad je neko starši, kad je neko dobar i tako dalje. Prema tome čestitka i Sandri jednoj i drugoj. A sada dok mi ovdje sjedimo, moja bivša i buduća zamjenica gradonačelnika, Jelena Pavićić-Kičević, dočekuje naše Lokosice. Mm-hmm. Ja sam trebao biti na aerodromu, ali ne mogu isto vrijeme na dva mjesta. Jasno. Da, i tako smo se dogovorili. Bilo je pitanje će li doći gospođa Jelena ili ćemo, kako ćemo napraviti. Je, ali ona je otišla, tamo je zdao prednost ove emisije, a ja ću ih primiti idući tjedan, tako da ću to iskompenzirati. Prekrasno je to. Prekrasno. Taj rezultat zveči, taj rezultat je dobar. Nakon 26 godina donesti evropski trofej u grad Zagreb je velika stvar. I posebno u ženskom rukometu koji na nacionalnoj razini ima itekako problema.
govorimo o ženskom rukometu. Jel? Kažu, oni vaš, pokušat ćemo malo porazgovarati, još jedno malo oni koji ne znaju ko je Milan Bandić i vas nisu upoznali, jer čini mi se da nema kutka grada Zagreba, a Hrvatske isto tako, gdje niste obišli, gdje niste na neki način poslušali glas naroda. Pa je li moguće zaista da vi spavate samo 5 sati? Ne možemo zaboraviti, sve ste dobro rekli, ali kutka i Bosne i Hercegovine, da nisam obišao. Dobro, dobro. Jer imam sreću, sam se rodio u jednoj državi, drugi živim u drugoj. A to je bogatstvo, a? To je bogatstvo, ne može biti bolje i ne možemo zaboraviti naše ljude u Bosni i Hercegovini. Pozdrav svim našim Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Yeah. Ja, kako ja, moje ono kako 5 sati, to mi nije jasno. Ono što mene hrani, govore da sam na bijelom, ne znam na čemu sad, da Bog da svi bili na bijelom ko Bandić, da imam nekakve nadnaravnu neku drogu, šta ja znam šta sve skupa, a moja jedina droga je ljubav prema normalnim i običnim ljudima. Sinoć sam bio u Rugvici, bilo je 1200 Posavljaka. Ostao sam sat i po vremena. Ja sam plesao tamo kolo, slušao Šargiju, jer je to običaj Posavljaka naš. I oni nastanjuju dio Zagreba. U Zagrebu ih i okolici ima preko 150.000 ljudi. I oni su građani ovoga grada. Ja sam sa tim ljudima se ugodno osjećao. I rekao sam i na kraju, u životu imate dvije vrste ljudi. Jedni su normalni, drugi su bedaki. A oni su normalni. Ja se volim družiti samo sa normalnim ljudima. Jasno. I stvari su kristalno jasne. Pozitivna strast i ljubav, ono što me pokreće, imam isti motiv danas za rad u gradu Zagrebu kao što sam ga imao 1.6.2000. kad sam postao prvi put gradonačelnik. Jasno. Gradonačelniče, imamo jedno u stvari pitanje koje se tiče evo, mene osobno. Strahovito mi je bilo važno da bi bilo važno da prokomentiramo malo Vukovar, Sinj, Alku koja je bila tamo. Bili ste jedan od uzvanika. Prije nego što krenemo u tom smjeru, kratki predah od PP-a i naravno naznaka. Gradonačelnik je doslovno zamolio, otvori telefone Sport nedjeljom 01, ako zovete izvan Zagreba, 668-1668, 668-1666. Brojevi su telefona u režiji. Pozdrav cijeloj Hrvatskoj, pozdrav Osječkoj televiziji, Slavonski Brod, Srce TV, RiTV, Kapeć Put, imamo Kreator, HNTV, Sportska televizija. Ako smo nekoga propustili, uglavnom pozdrav cijeloj Hrvatskoj. Kao što džingl kaže, a najbolje je kad drugi to govore, a to su rekli članovi Hrvatskog zbora sportskih novinara, da je Sport nedjeljom najbolja sportska emisija, pa kad je tako imamo uvijek aktualne i najbolje goste. Gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić s nama je. Negdje režija kaže da naravno imamo poziv, ali neću biti sretan u daljem razgovoru ako ne dotaknemo malo Vukovar i Alku iz milijon razloga, što sam vezan za Vukovar, što je moja sinjska Alka, naša sinjska Alka. Kako je to tamo izgledalo? Bilo je prekrasno. Ja sam drugi dan nakon operacije išao u Vukovar. Odnosno treći, lažem. I nije bilo lako. Doktor, profesor Rašić koji mi je to radio, rekao da ne idem. Ja sam rekao da bi ja klečeći ili puzajući došao do Vukovara. Nisam mogao tome odoljeti. Bilo je prekrasno, 15.000 ljudi. Imali ste osjećaj kao da ste u centru Sinja. Navijalo se ništa, samo da nije bilo dekora vanjskog, mislio bi da ste u Sinju. Mislim da je to prekrasno. To je četvrti put, mislim. Evo, gledamo kadrove u povijesti. Kako je to bilo? Četvrti put u povijesti, da li kao držana van Sinja. Mm-hmm. Prekrasni ljudi, čak su ljudi plakali. Ja sam imao sreću prošetati prije početka samog 5 minuta iz hotela prema trkalištu. Mm-hmm. I u trkalište sam išao sam. Ljudi su se javljali, pljeskali, malo sam hramao kao konj koji hramnje. I tada živio sam to iz prve ruke i kad sam se vraćao sa Alke. Prekrasno je bilo. Ja sam uz Alkaru i Alkare od prvog dana kad sam u nekakvoj funkciji da mogu nešto napraviti pomoć. I onda kada je Alka bila dovedena u pitanje za vrijeme mandata gospodina Mesića, kada su bili sve oni kesteni, u Duškancu se brali kesteni, bilo je problema i tako dalje. Znaju moji prijatelji Sinja, ja sam i tada financirao Alku i pomogao. Bio sam tada malo na mjerama, ali preživio sam i te mjere. Ja sam preživio svašta, pa i to. Oni to znaju, najbolje znaju moji prijatelji. I Jukić, i Para, i svi dečki koji, i Delonga, i svi moji prijatelji koji žive za Alku. Kako što ja živim Zagreb, tako Sinjani žive za Alku. To žive Alku baš, oni žive Alku. Prekrasna priča, prekrasna priča.
prekrasna, prekrasna slika koja je otišla u svijet, ono što kažemo. A kad govorimo sada, malo ćemo, naravno, dotaknut ćemo i ove aktualne političke teme, ali brzo potezno mi ostajemo na sportu. Jedna slika koja je otišla ovoga vikenda sa Strossmayerova trga, zaista oni mediji koji su bili su zaista brojni mediji, hvala im na tome, jer mi skrbimo za hrvatski sport i naravno za zagrebački sport kao emisija Sport nedjeljom. Toliko sportaša na jednom mjestu, toliko ljubavi, emocije, energije pozitivne na jednom mjestu, to zaista je rijetko kad bilo viđeno, a sve u svrhu u stvari nečega po čemu je zagrebački, odnosno Savez sportova grada Zagreba poznat, a to je i grad Zagreb skrbit i brinut o sportu. Puno nas je pretilih, malo se bavimo sportom, sportska jesmo nacija i na neki način grad Zagreb, odnosno Savez sportova grada Zagreba, želi su ukazati potrebu mladih za što većim i kvalitetnijim bavljenjem sportom. Ono što je otišlo, a predlažem reži da polako pustimo, je zaista fenomenalno. Savez sportova grada Zagreba na čelu sa predsjednikom Nikolom Dragašom, glavnim tajnikom Zdenkom Antunovićem i cijelom njegovom operativnom družinom odradila je sjajan posao. Možemo malo to. Već sada možemo reći za... Pravu priču. Trgu i kako sam sa stoje, koliko su me informirali, a ja sam i predložio, to su prihvatili, da svaki mjesec dana to napravimo na drugom mjestu u gradu Zagrebu. Mislim da su to sportaši zaslužili, a građani će biti zadovoljni. Ovdje je mladost hrvatskog sporta u svim uzrastima i svim granama sporta. I neće biti ni braće Žugaj, ni Lazatovića, ni Ante, ni našega Starčevića. Starčevića, ni Hrvača. Hrvača neće biti sjajni priča, ni košarkaša, ni nogometaša. Tamo je bilo jedno 20 grana sporta. Mm-hmm. Svi su se družili. I ima to jedan pozitivan učinak, generalni. Da se ljudi upoznaju i druže i da budemo zajedno. U Hrvatskoj treba i u dvije stvari. Da budemo što više zajedno i da se znamo veseliti kako svojim, tako i uspjesima drugog. Da, evo, polako, to je bila već, to je inicijalna premijera. I zaista smo bili sretni što smo bili dio te priče. Jedan legendarni Šurbek igra sa Sudanijem stolni tenis. I mogu vam reći da Sudani baš nije dobro prošao u dvoboj sa Šurbom. S tim da se Šurbek ne može maknuti dalje od 10 cm kvadrati. Ja sam igrao s njim, ja ti preporučam da ne igraš s njim. Ja sam do 21 osvojio 3 punta. Prema tome, ako budeš njim igrao, neću dobro proći. Možeš, ali da niko ne gleda. Ne? Da, naravno. Ali nemoj slučajno na punte broje. Uglavnom, jedna stvar koja je zaista bila sjajna, koja bi trebala po nekakvoj ideji čelni ljudi grada Zagreba, odnosno Saveza sportova grada Zagreba, da se održava barem u proljeće, odnosno jesen, da se na taj način... Ali ono što je važno, što je bilo iće fora, nevjerojatno, na jednom mjestu svi sportaši koji će se tući uskoro za jedan od trofeja, recimo košarkaši, Cibone i Cedevite. Do jučer nepojmljivo da budu u istoj dvorani, a kamoli na ovakvim događajima, grle se, ljube se, jedan drugog podbadaju. Jedna dobra priča. Sad ću vam reći jednu stvar koju sam sinoć, skoro sam napravio veliku glupost. Kada je Rijeka pobjedila sinoć Hajduka, ja mojima velim odite u uredi gospodinu Krajini, koji je šef informiranja. Kaže, ja i pošaljite telegram, djeca. Ja zaboravio da imaju 2 kola. Ja sam mislio da još jedno kolo. A ne, vi ste vidjeli koliko dobro igraju? Da, ne. Ja sam rekao, pošaljite telegram, da se poslije sjetim, nakon 5 minuta nije, onda ja veli stopirajte. Zaustavite Reuters. Ne, skoro sam naprijed glupost. Ali dečki igraju lijepo, pobjedili su. Ja sam mislio još jedna tekma, 5 bodova, to je gotovo. Gotovo, čestitajte im. Što hoću reći? Ja i to čestitam kao dinamovac i počasni predsjednik. Jasno. Hoću reći sljedeće. Moramo priznati kad je neko bolji, čestitati mu, a čekati priliku da ga pobjedite. Mm-hmm. Ja sam u gradu Zagrebu 5 puta, 5 mandata dobio, ne samo na ljepotu i pameta, nisam ni glup ni ružan, nego zato što sam bolji od drugih, što malo ranije dižem, malo kasnije legnem i dok oni misle ja napravim, dok oni taru kremelje, ja se vraćam sa Sljemena. I u životu ne pobjeđuju, ne dođu do cilja najbrži, nego koji malo prije krenu. Mm-hmm. Ovi dečki uložili su jako puno truda ovdje naši dinamovci. I uz njihov talent, ovdje su treneri,
talent je najviše frtalj ili 30%. Ostalo je rad do istrebljenja. Morate raditi više, tri put više od prosječnih da bi bili prvi. Bravo! Slažemo se apsolutno s gradonačelnikom grada Zagreba. I naravno, poziv našim gledateljima da sudjeluju. Režija, ja nisam samo čuo povratnu, da li je spremno. Halo, u programu ste. Dobar dan. Ej, dobar dan, oprostite na čekanju. Sve u redu, poštovanje svima vama u studiju. Mojim dečkima iz Dinama čestitam na uspjehu i pozdrav Dominiku Braunu, a posebno gradonačelniku grada Zagreba, kojem želim šesti mandat u sridu, suki od srca, gradonačelniče od srca, ti želim da budeš gradonačelnik grada Zagreba, da nas vodiš dalje i sretno. Pozdrav svima. Ćao, čao. Evo jedan, Tina, jesi li pripremila prva u nizu nagrada koju ćemo danas podijeliti, naš partner Cedevita Atlantic Grupa. Ostavite svoje podatke u režiji. Kneza Ljudevita Posavskog 48, ako niste u Zagrebu, pretpostavljam da jeste, ako ne, znate da mi šaljemo na adresu. Halo, u programu ste. Dobar dan, želim. I vama. Lijepi pozdrav iz Slavonije, Tomo, iz Samatovca općine Bizovac. Lijepi pozdrav tebi, Ante, Tini i posebno mom prijatelju Milanu Bandiću. I želim svu sreću da pobjedi u nedjelju, što ne sumnjam da hoće da opet vodi 4 godine Evropski Zagreb. I moje Dinamo se čestitam i moje čestitke na osvojenom pekaru. Za sada 2-0 za gradonačelnika, vidim da zovu ljudi koji vas podržavaju, odlično. Ajde sad, kako ne možemo mi pobjeći, odnosno, jeste sportaš na neki način, ali a često znam da ne volite govoriti i nećete ni sad siguran sam govoriti, ali nema veze. Ja vas moram pitati, kako gledate na ova recentna događanja u hrvatskoj policiji? Ja vas to moram pitati tako čisto ono, ljudski ko muškarac muškarca, kad sjedimo sad na kavi, ovo što je bilo, ovaj show u Saboru, ove kako to vi gledate, na šta to liči? Je li to normalno u policiji? Neko kaže da je to normalno za demokraciju kad se ona razvija? Imate, uvijek treba učiti od starijih koji su prevalili više kilometara i preko leđa ozbiljnog posla. U životu se morate čuvati oštre retorike i poprijeki rješenja. Svi oni koji sada zazivaju izbore, koji oštro govore o drugima, ostrašćeno, govore najviše o sebi. Vjerujte mi, nakon prvog, odnosno drugog kruga, ti isti koji imaju oštru retoriku, a koji bi saborske klupe vidjeli samo na televiziji da nisu koalirali, će se utrpati u krilo premijeru našem Plenkoviću i čekat će u redu na trgu Stjepana Marka, na trgu Svetog Marka, na prvom katu. Bićete mi za 3 tjedna svjedoci. Ja nisam posebno mudar, ali imam nešto malo iskustva. I mali ljudi govore uvijek o drugim ljudima. Prosječni govore o stvarima, a ovi najbolji, ovi dečki, o budućnosti, jer je to budućnost. I treba o tome voditi računa. Kad god čujete da neko govori ostrašćeno ili etiketira druge, govori u biti najviše o sebi. Jasno. Ajmo mi sad opet malo o sportu. Sport, politika, sport, ajde, to je nekako sud je tako, pa ćemo i mi malo kroz ovaj razgovor dotaknuti tu temu sa gradonačelnikom. 01 prebroj za Zagreb 6681668. 6681666, brojevi su telefona u režiji. Emisija Sport nedjeljom, 11. sezona, 477. emisija. Naravno, malo prije smo gradonačelniče govorili o zagrebačkom sportu koji je osvojio 170 medalja u 2016. godini, koji je od 10 naših olimpijskih medalja u Riju participirao s 5, gdje su naši zagrebački hrvatski, a onda i zagrebački paraolimpijci osvojili na paraolimpijskih igrama svoje medalje. Već sada do svibnja mjeseca na više od 20 medalja sa europskog i svjetskog prvenstva. Treba to sve pokriti, treba to sve, ono što kažu u žargonu, u slengu, izbedinati. Ali ima i problema. I ne treba od toga bježati. Za početak, prolazeći kad idemo ili na Dinamo ili na reprezentaciju prema istoku grada Zagreba, naiđemo na svetice tamo kao da je bomba pala. Pa da, bomba je pala. Bomba je bila prije. Ništa nije biti promijenilo, ali vjerujte mi, opet ćete mi biti svjedoci, od 1. rujna kreću punim tempom radovi na izgradnji. Od kojeg datuma? 1. rujna. 1. rujna. 1. rujna. Dobro. Pamtite prolazna vremena, pa ćete me postići, ja ću vam doći u emisiju. Dobro. 1. rujna kreće punom parom izgradnja, punim kapacitetima građevinskih radova, izgradnja Hrvatskog nogometnog kampa. Mi smo tamo sklonili balon, srušili onaj ćevape koje tamo ne pašu, znaju dečki o čemu govorim. Mm-hmm. Napravili smo bazen, jedan od najljepših gradu u Evropi. Sanirali parkiralište ispod zapadne tribine. Evo, gledamo malo kada. Kreću 1. rujna radovi na ovom tenis igralištima, uh-huh, gdje korov raste. I ugovor imaju Hrvatski nogometni savez potpisan
ja mislim da hrvatski nogomet zaslužuje, Hrvatski nogometni savez zaslužuje kamp na tom prekrasnom dijelu. Ono što mogu reći sa Dinamovim stadionom da ćemo 1.8. krenuti u adaptaciju i rekonstrukciju sjeverne tribine gdje ćemo 15.500 kvadrata napraviti sve za mlade. To će biti centar za mlade grada Zagreba. Prvog kolovoza, da. To je što se tiče Svetica. A projekt se radi i garaže ispod one pivare, odnosno kafića sa južne strane, tamo gdje smo nekad čekali u redu i gutali treninge Dinama. Još 70. godina kad sam došao tu, parking na minus dvije etaže, tamo gdje je sada Buvljak, a Buvljak se seli na Dubec. To isto kreće 1.10. ove godine. Prema tome, za godinu dana će konfiguracija i Svetica, i južnog dijela parkirališta, i Dinamovog dijela stadiona izgledati sasvim drugačije. Natkriće se sjeverna i zapadna tribina i urediti 15.500 kvadrata da počnu nositi jajca. Da. Halo, imamo poziva. Halo, dobar dan u programu. Dobar dan. Dobar dan i vama. Dobar dan, poštovanje. Htio bih pozdraviti našeg dragog gradonačelnika i budućega i dalje do kraja života svojega. Svaka čast kako se bori za grad, i za, ne samo za grad, to ne za sve, to je svjetski čovjek. Ante, kako sam uvijek dovedeš prave goste. I ove naše mlade dečke koji su osvojili prvenstvo Europe. Svaka čast. Hvala lijepa. Hvala lijepa na pozivu. Imamo li još poziva? Halo, u programu ste. Dobar dan. Lijepi pozdrav vama i gospodinu Bandiću. Ja bih želio neka gospodin Bandić pobijedi i mene bi samo interesiralo kada će Kvaka biti gotova sa onom isto bombom tamo što se radi već jednu godinu dana, pa nikad on tome kraja doći. A mislim, dobro, ne mora on sve baš znati, je imao svoje poluge, ali moralo bi to biti kraj. Kako ne bi znao, hvala vam na pitanju, kako ne bi znao, pa to su prekapitalni projekti Dubravi, Granu Klaku, počeli su radovi. Mi otkupljujemo sada jedan dio parcele da napravimo bazen na južnom dijelu Grane Klake i do ljeta iduće godine bi radovi trebali biti gotovi. I bazen u Dubravi na južnom dijelu ispod Grane Klake. Budući da smo u Sesvetama napravili bazen u Iveru, Sesvetskom Kraljevcu, prekrasan bazen, dvoranu. Vidjeli smo, je. Sportsku dvoranu. U srijedu, mislim da u 17 sati, otvaramo najljepši bazen, najljepšu dvoranu u naselju Jelkovec, Novi Jelkovec sa 10.500 stanovnika. Ostala nam je Dubrava. Ovdje smo Maksimiru napravili na Sveticama bazen, ostala nam je Donja i Gornja Dubrava gdje živi 100.000 ljudi. Napravljeni su novi tereni, odnosno novi teren s umjetnom travom na nogometnom klubu Maksimir. Da, napravili smo i to. Napravili smo u Sesvetama puno igrališta. Zadnji u Kašini smo napravili igralište umjetne trave. Jer moramo u dijelovima kvarta Vijeća gradskih četiri mjesta i odbora napraviti igrališta manja gdje će ovi rasadni kadrova rasti. Jer imati mogućnost treniranja. Jer bez toga nema ni Dinama, ni Hajduka, ni Rijeke i tako dalje. Moraju ispred svojih balkona gledati travnjak. Jasno. A politika grada je malo više igrališta, malo manje gledališta. Jer to je jedino dobitna kombinacija. Jasno. A zašto kad, evo sad gledatelji za sada, vrlo pozitivno reagiraju na vas, nije ni čudo. Mislim, dugo godina znamo napraviti intervju s vama u emisiji, pa uglavnom su to strahovito dobri komentari, a narod se kaže ne teško može prevariti, možeš ga samo jednom pokušati. Ali ima jedan detalj koji često naši gledatelji koji nas prate i kažu, pa kako, da li mi imamo još povjerenje u ljude koji nas vode, govorimo generalno u politici, kad recimo mi sada govorimo o stadionu Maksimir koji bi trebao doživjeti rekonstrukciju, ta sjeverna tribina je fantastična priča koja bi trebala poslužiti i za administrativne stvari, sportske stvari i tako dalje, ali o tome mi već pričamo 10 godina o tom stadionu. Je, to je tako, vi ste mlađi čovjek od mene, mlada dama još mlađa, to je tako kad kuću gradite od krova. Ja sam to naslijedio 1999. godine je moja prethodnica rušila da bi gradila sjevernu tribinu i napravljen je taj, ja sam to zvao skadar na Bojani. Krivo je počelo sve. Kad krivo počne, onda dobro ne završi. I to je moj najveći, ne poraz, nego najveći minus, utek koji nisam mogao naći načina da riješimo. Konačno sam sretan da kroz kamp Hrvatskog nogometnog saveza, bazen, uređenje Svetica, onda to ruglo koje ostaje i parkinga kojeg smo uredili, da konačno popeglamo taj
Dinamov stadion. Napravite anketu u Zagrebu. Da li ste za to da se novi stadion napravi na Plavi Vulkan, onaj na Kažerici mm-hmm. koji smo radili, ili na Jarunu, mm-hmm. ili u Maksimiru, tamo gdje je ovako nakaza koja je napravljena, koju sam zatekao. Najmanje pola Zagrebčana bi rekli da to treba skloniti i napraviti negdje drugdje. Ili ostaviti, konzervirati taj stadion da bude kao i onaj Ukrančevićovi pomen na Maksimir mm-hmm. igre Dinama. Gledani su, kada je to u pitanju, podijeljeni, baš kao i oko trga Maršala Tita. Vjerujte mi, radio sam ankete. Nije dobro krenulo. Kad se dobro ne štarta, kuća se radi od temelja. Kad se radi od temelja, prvi kat, prvi boj, drugi boj, treći boj, kako imate novce, tako gradite. Nažalost, vaše pitanje na mjestu je, ja priznam, to mi je najveći uteg i enigma koju nisam uspio razriješiti, zato što smo, projekt je gotov. Vrijeme treba, nikad nije bilo vrijeme. Uvijek smo imali neke druge prioritete. Ali vjerujem vas da ćemo do konca iduće godine popeglati i urediti sjevernu i zapadnu tribinu, Hrvatski kamp Hrvatskog nogometnog saveza otvoriti i onda će Svetica imati sasvim drugu konfiguraciju. Ostaje nam onda južna i istočna tribina u 2019. godini i da taj posao završi. Evo, imamo sad snimljeno sve što je gradonačelnik kazao. Ono što je isto tako pozitivno prije gledatelja koje ćemo pustiti u eter je naravno prenamjena paviljona za atletiku, atletičari, atletika, sport koji nas toliko oduševljava. Dobio je jedan sjajan vjetar u leđa zagrebačka atletika, dakle na Zagrebačkom velesajmu. Ali ostavimo još malo kod nogometa. Malo prije ste spomenuli nogomet i klub Zagreb. Bojali smo se tu temu napraviti u ovoj emisiji jer smo trebali dovesti bar jedno 10 ljudi iz različitih sfera koji su na neki način bili uključeni u rad zadnjih 30-40 godina od nogometnog kluba Zagreb. Kako vi kao gradonačelnik gledate na klub koji je jedini uz Dinamo i Hajduk za sada, osvojio naslov prvaka, koji ima svoju dušu, onu purgersku, ali je treća liga negdje jako blizu? Prvo mislim da neće otići u treću ligu. Bićete mi svjedoci. A što ako Lučko uzme bodove danas? Dobro. Ja mislim da neće ući, ali dobro. Evo, mogu se i prevariti, nisam najpametniji na svijetu. Mislim da tamo nešto neštima. Vi sjećate Čire Blaževića da sam ga molio da pomogne prije 2-3 godine. Neće me moji Dinamovci krivo razumijeti. Ja ne znam što mi je draže, Dinamo ili Zagreb. To su ko prsti nokat. Zagreb ima svoju dušu, što ste rekli. Ima i Dinamo svoju dušu. Apsolutno. Ima i Hajduk svoje srce. Mm-hmm. To su sve naši klubovi. Ali očito se vodstvo kluba prekombiniralo. Zaigralo i rezultat toga je to što imamo. A toga smo svjesni. Što napraviti? Pokušat ćemo sa sredstvima kojima ulažemo u vrhunski šport, a sada u Zagrebu nema, u nogometnom klubu Zagrebu nema tog športa vidjeti, kroz Zagrebački športski savez i Gradski ured za obrazovanje, šport i kulturu vidjeti kako tamo intervenirati da se to kadrovski posloži i da stvari krenu na bolje. Može li grad Zagreb na neki način biti arbitar između ljudi koji bi htjeli doći do Zagreba, a ne mogu, i oni koji su dole, a ne znaju, da se na neki način sugerira šta je najbolje? Kucate na otvorena vrata. Uvijek sam zagovarao da najbolji igrači Zagreba, oni koji su, Smole kad smo ispratili prije koji mjesec, jeli, našeg Mio Markulinija u Jakuševcu. Dečki su, koje Antolić je još živ. Ima dečki koji su zadužili Zagreb, koji imaju još Gec Rukljač je živ. Mm-hmm. Ima koji bi preuzeli za male novce da dignu taj klub. Ima i igrača, bivših i svih oni Franje koji su nekad igrali. Kucate na otvorena vrata na tom tragu i mislim obavi razgovor da se to tamo na taj način sanira. Ali ono što je najbitnije sada da ne odu u treću ligu. Ja želim vjerovati da neće. Evo, rekao sam, bit ćete mi svjedoci ako sam pregrizao jezik, ispričat ću se, ali mislim da neće biti tako crno. Dobro, evo, poruka na neki način i onim igračima koji preko medija odašilju sliku na neki način da ne mogu nešto napraviti. Evo, gradonačelnik vam otvara vrata, dođite, razgovarajte, dajte svoje prijedloge. Nećemo se preko novina i medija prepucavati. E, ajmo mi, imamo li gledatelja? Imamo, sigurno. Halo, u programu ste. Halo. Dobar dan. Dobar dan. A dugo čekam. Joj, prostite, gospođo. Poštovani Jamce. Hvala lijepa. Prvo pozdravljam našeg budućeg gradonačelnika. Na brzinu da kažem.
Uh-huh. Ali nisam, kad sam zvala, nisam čula govorio nešto o Sesvetama. Uh-huh. A meni je sportaš pravnuk u Sesvetskom Kraljevcu. Uh-huh. Pa da mi samo ponovi nešto, da li ima tam nešto u planu. Ja sam tu kod Maksimirskog stadiona. I lijepo ga pozdravljam i gospodičnu, a vas Ante pozdravlja i moja unuka. Rekla mi je kad dobim vašu liniju da vas pozdravim, Carmen Barić. I da ćete se dignuti kad to ja nazovem. I sad se dignite da ona će to gledati. Evo, stojim bravo, mirno. Evo, svi smo se digli. Hvala lijepa. Evo, gospođo, za vašu unuku i ovaj prigodan poklon, CDVita, poklon, paket, bombončići, čipsići, sokići. Samo zovite u emisiju Sport nedjeljom i dajte pozitivnu atmosferu. Svima nama je potrebna. Idemo dalje. Govorili smo već o Sesvetama. Možemo. Samo dvije rečenice. U Sesvetskom Kraljevcu je sanacija igrališta kojega smo prije 7 godina uredili. Uz nogometno igralište umjetne trave Žerevincu, Kašini, uz naselju Iverove dvorane športske i bazena. I Jelkovcu dvorane i bazena, Sesvete poprimaju ne samo konture modernog velikog grada. Sesvete imaju 90.000 stanovnika, 67.000, 68.000 birača. Sesvete su grad, najveća naseljena aglomeracija, šesta u Hrvatskoj. Što je ikad dogodilo da Sesvete nemaju dio grada? Pa nemojte podcjenjivati Sesvećane, znaju oni. To je dobro ovako kao parola, ali bolje je biti uz velikog brata. Slažem se. Ima i gore i Sesveta iza kamere, zato su reakcije takve. Gradonačelniče, nama je strahovito vrijeme, ali imamo pitanje, nećemo vas pustiti dok se ne prođemo, a vidim da vam je drago. Kakva je situacija kad slušamo onu pjesmu Heja, heja, Cibosi? Šta ćemo s Cibonom? Cibona će biti prvak ove godine. Prvak? Da. A šta, nešto se pita i CDVitu? A, nećemo je ugasiti. Jel? Pa ne pocijenjava CDVitu. Nisam mislio da pocijenjava CDVitu. Ali zašto ne bi? Pa prošle godine je bila CDVita, pa red je da ove godine bude Cibona. Pa ne možemo tako, pa ovi su bolji. A dobro, ali... Pa ovi su bolji igrački, imaju pene za više. Pa pustimo da se odigraju tri tekme. Dobro. Pa nije... Ja, nemojte vi moj svaku slučaju. A dobro. Ja govorim sad da je Cibonaš, pa moram malo navijati za Cibona. Pa to je u redu. Da. Drago mi je i CDVita i dobro je da je gospodin Tedeski napravio brend od CDVite, jer što jače od CDVita i Cibona mora biti jača. Prema tome, Luka Žorić, stari mačak i ovi mladi dečki koji Sultan, igraju. Sultan, Sultan, igra u gradu ko Sultan. Koji igraju sada u Ciboni, neće biti lako CDVite. Dobro, to znam. Može se dogoditi da budemo prvi. A što kaže Aco Petrović? Pa dobro, Aco Petrović je moj prijatelj. Nemojte Acinu svaku slušati. Aha. Aco, malo zapali atmosferu. Ma nije Aco, malo zapali atmosferu, ne iskričav. Kao kad bi bio na terenu, takav je i na jeziku, ali Biserka i Jaco su najzaslužniji da je Cibona opstala. Pomogao je jako puno. Uh-huh. Otišao je na državnu razinu za trenera. Nije više trener Cibone. Ali ono što Aco i Biserka rade za Cibonu, niko ne može raditi osim njih. Tako da ako Aco neku rečenicu više kaže, mi ćemo mu oprostiti. Dobro. Ali Cibona ide dalje. Nema nikakve priče o stečaju i nema nikakve priče o propasti Cibone. Pa ja bih se, neću ružno govoriti, ne znam što bi napravio da se to dogodi. Pa nisam ja baš bedak takav da ne razumijem što je Cibona. Pa što je mladost, vater polo klub, misli, što je Dinamo. Nema šanse, nije tako crno. To je Aco malo onako sa par vas kolega novinara u Amadeusu njegovom zakurio malo vatre. Ali nije to loše. Da, dobro, ajde malo potkubat. Dobro, okej. Okay. Nadamo se samo da ćemo se držati ovoga. Najavljivali ste i vaši jumbo plakati koji govore, a ne jumbo plakati u kontekstu sada ove aktualne teme, nego vaše 365 dana u godini, vaše najave da će 2019. da ćemo ići s parkinga Finoga dole pod nos Sljemena do Sljemena Žičaron. Hoćemo se to ostvariti, hoćemo to doživjeti, mislim. Ne, točno je, 365 dana, ali ima i prestupna godina 366. Morat ću onda svako četvrte godine pisati 366. Dobro. Da budem preći. Mi samo pišemo. 1.9., 1.8., 2019. Ne možemo reći da nismo to rekli u eteru. Vodit ćemo se novom uređenom trasom pruge od Mihaljevca do Dolja za mjesec i po dana. To je prva faza žičare. Druga faza žičare je Dolje, stara međustanica na Brestovcu, sada od Dolja
preko stare stanice, preko Brestovca među stanice do zadnje stanice na Sljemenu. Treća je rušenje žičare, koja je sada u tijeku, napravljena je negdje 45-50% posla. I projekt težak 116 miliona kuna na opreme za žičaru izlicitira. I četvrta faza je produžetak zadnje stanice. Bili ste gore, znate gdje. Onih 280 metara do Vidikovca. Do Vidikovca. Mora se izmijeniti još izmjena prostornog plana da se to dogodi. Mi ćemo se do sadašnje zadnje stanice na Sljemenu peljati na, ili pelati, kako bi mi rekli purgeri. To i vama, Dalmošima isto. Vidim da i tebi ide. Dobro. Peljat ćemo se za Snježnu kraljicu početkom siječnja 2019. godine. Dobro. Kad govorimo, malo prije smo govorili malo o Resizote. Hoću reći da je to stvar koja je u tijeku. Koja je u tijeku, da, koja znamo. Koja se može vrati natrag. Da se desi da neka nešto stane i neka ne po... Ja i da umrem ne bi se više to moglo vratiti. Ne da Bog nikome. To će Bog odlučiti. Reći ću vam, pitat ću vas nešto vezano za... rekli smo malo prije, znam da to ne volite. Ajde pokušajte samo napraviti jednu malu iznimku za naše gledatelje poštovane Sporta nedjeljom. Ne govorite o vašim protukandidatima, odnosno ljudima koji vas, ajde tako, korektiv neka budu vaš. Oni voljeli bi da inače u životu postoje korektivi. Kažu, često kažete, živim Zagreb, dobijem novi mandat, odradit ću naravno taj šesti mandat na najbolji mogući način. Onda možda nakon toga ću razmišljati o povlačenju. Kažu neki kandidati da često vaše najave mogu završiti u, recimo, muzeju neispunjenih obećanja. Gledali smo danas jedno sučeljavanje gradonačelnika onako jednim uhom i shvatili smo u stvari nakon 20 minuta da bi trebali to ugasiti. Televizor. Znate zašto? Zato što kao copy-paste na svim razinama jedno te isto se priča. Onda su, a vi ćete mi sad odgovoriti na to, upravo zbog onih koji su to govorili. Ako znam, odgovorit ću vam. Ne, 100%. Znači, oni su rekli da bi oni znali riješiti pitanje spalionice, moramo to radi građana Zagreba, poboljšanja stanja u prometu, povezanost centra Zagreba sa zračnom lukom, pa onda kažu da se malo novaca povlači iz EU fondova, pa vrtići. Dakle, standardna neka priča koju ja kao jedan apolitičan tip, uopće nisam, a stanovnik grada Zagreba gdje plaćam poreze, ništa nisam razumio što su oni namjeravali napraviti. Ok. Vi ste slušali gledatelje. Ja se nadam da niko nije to teledirigirao. Ne može, ovo je fiksni telefon, ovdje se radio. Evo, onda mi još draže. Oni hoće, svi moji protokandidati, njih sedam, koji su kandidirali za gradonačelnika grada Zagreba, uz dužno štovanje prema svima, ja i sve cijenim. Što su oni kvalitetniji, što ih je više, to je gradonačelnik aktualni kvalitetniji i izazov pred njim veći. Što se tiče gospođe Mrak i gospođe Švaljek, oni su bile moje suradnice. Jedna pročelnica, jedna zamjenica. I dok se ja uspješno ravnao grad, oni ravnam danas, one su svoj posao radile sukladno svojim mogućnostima najbolje što su mogli. Najbolje u njima. I o drugima, koji prvi put isto kandidiraju za gradonačelnika, sve najbolje. Jedina njihov projekt je da se sruši Bandić. Ali jedna je vaša protukandidatkinja, da učinimo sve da se... Oni žele pokazati i dokazati u svojim nastupima da su se Zagrepčani zasitili Bandića. Ne, oni su se zasitili Bandića. A to hoće prikazati kao da su Zagrepčani. Najbolji dokaz da nisu i svojevi pozivi ovdje. Prema tome, to ih demantira. A što se tiče programa i projekata, od žičare, od fasada 5000, od pruge za zračnu luku, od start-up tvrtki na Velesajmu, od mjeseca uprave 750 miliona kuna, od zatvaranja Jakuševca do 20. godine, izgradnja mehaničko-biološke obrade i plana gospodarenja otpadom kroz Centar za gospodarenje otpadom na Resničkom Rukavcu, posle sanacije Jakuševca, izgradnje pročišćača. Sve stoji. Izgradnja rotora Remetinec, izgradnja radničke ceste sa denivelacijom Resnik Žitnjak. Sve su to projekti koji će obilježiti četvrogodišnji mandat, koji su započeti. To nije fikcija, to nisu obećanja isprazna, to nije tlapnja. To su projekti opipljivi koji možete opipati, prošetati po njima. Ono što će me posebno veseliti, da zajedno s Vladom, jedva čekam da se konsolidira to nakon ovih izbora, krenemo spasiti Imunološki zavod, vidjeti kako možemo napraviti dječju bolnicu zajedno i kongresni centar. To je 11 projekata, kao što ovi dečki kad krenu, Golman plus njih 10 igrati. I pet
temeljnih stupova ili korijena na kojima počiva svaka odgovorna vlast ili uprava ili služba, služenje, ja ne volim reći vlast, nego služenje ljudima, je demografska politika, znanost i obrazovanje, rad i solidarnost, socijalna sigurnost i solidarnost, socijalna pravda i solidarnost, otvoreno i siguran grad ili društvo. Moj najveći projekt, pored svega ovoga što smo napravili, nema 100 metara u gradu što sugrađani, moj tim i ja nismo napravili. Ja imam spomenik sa svojim sugrađanima svako 100 metara, gdje god prošeće. Evo tu, sad kad smo dolazili ovdje na Z1, ovo dvorište se asfaltiralo prije 20 dana. Nikad god... nije izgledao zadnji sat. Ne, ali ne, hoću li... Nikad pristojnije, ali ću vam... Ne, ali ja ne mogu prošetati gradom da nakon svako 100 metara ne vidim da se vozimo ili hodam po novim stvarima koje smo napravili zajedno. I to je moja najveća satisfakcija. Ali najveći projekt koji smo mi napravili za ovih 17 godina je otvoren, siguran grad, multietičan, multikonfesionalan i multikulturalan. Danas je dan majčin dan. Ako je, njima i danas smo na Zrinjevcu obilježili dan nacionalnih manjina grada Zagreba, njih 19 organizirani u vijeću. Znate koliko od svih sam dobio prije 10 dana potpise podrške za 6. mandat. Oni kada to naprave, ja znam da ću dobiti. I to su mi u svih 5 mandata uvijek 2-3 tjedna prije. Prema tome, ja sam ponosan na to što 17 godina su mi Zagrepčani iz mandata u mandat ulijevali povjerenje, davali mi povjerenje da mogu nastaviti dalje. Ja im se na tome srca zahvaljujem. Mene je Zagreb dao sve, a ja Zagrebu nisam vratio još ni 20%. Prema tome imamo još vremena da odradimo ove stvari kojima sam govorio. I konačnici želim svim mojim protokandidatima. Pozvao sam im da dijelimo grah zajedno. Kad sam digao u kantu, kad sam dobio ovaj nesretni preponski u herniju u Maksimiru. Pozvao sam im da dođu dijeliti grah, da se slikamo, fotkamo na kraju tog graha. Niko nije došao. I sad oni mene zovu da se idem s njima sučeljavati. Kaj bom se ja s njima sučeljavao kad oni neće delati? Da su oni došli meni Maksimir delati, dijeli grah, ja bih s njima došao. Ovo su stvari koje je važno naglasiti jer nije pošteno. Ovo je sportska emisija, gledamo, naravno, živimo u državi kako živimo, pratimo sve. Evo, slučajno smo zaista naišli na jednu televiziju koja je napravila to sučeljavanje i moram priznati da eto već sad polako par sjedih koje nisu od brašna na glavi, nego od valjda nekog životnog iskustva, gledam kao apolitičan tip emisiju o kandidatima koji nešto žele i kad bi došli do one razine da kažu evo mi to želimo napraviti drugačije od gospodina Milana Bandića, onda voditeljica pita ali to košta, a on govori pa ako hoćete napraviti što to nešto košta. Znači ta dvostruka mjerila za Bandića, gospodina Milana Bandića je to, za njega to kad radi je skupo, a kad oni rade to košta. Dakle, nisu vjerodostojni svi, ta politika i sportaši koji gledaju tu politiku gube vjeru. I zato je to tu gdje smo. Zato je to je nekako moj nekako mišljenje, stav gledajući današnju priču. Pa je, ali mogu vam reći, sva ta navijanja, svak ima pravo, demokracija je da navija, da favorizira. Da, ali ono, pa to ankete, košta, ovo kaže to košta, pa to znam da košta. Koje žele usmjeriti građane i tako dalje. Znate kaj vani sa anketama? Njih uvijek neko naruči, neko plati, a neko čita. A ja nemam volje ni da i naručujem, još manje para da i platim. A Boga mi, Boću mi je prostio što sam u Boga se kleo, sada nema ni vremena da i čitam. Prema tome to prepuštam njima. Moje je danas, znate kad ću ja doma danas biti gotov? Negdje između 23 i 23.30. Zadnji imam koncert u pola 9, Gabi Novak u gradskoj kavani, a prije toga 8 otvaramo 1100 metara Velikopoljsku ulicu u Buzinu, prije toga. Prije tome, znači, tako mi je svaki dan, 16 sati dnevno, 365 dana, 17 godina. Ako uvjere moji protokandidati da oni to mogu isto i bolje od mene, ja ću im, budući da smo u sportskoj emisiji, čestitati. Odpušteno. Ajmo mi sad za kraj da... U studio su nam došle naše rukometašice, pa neka se polako pripreme za nešto, jer sigurno će biti drago i gradonačelniku da ponovi ono što je rekao kad su na putu bile prema Zagrebačkoj zračnoj luki, prema ovamo. Gradonačelniče, ovako pred kraj razgovora. Ali mi je opet u sportu.
Oznojio sam se, počeo sam mucat kad govorim o ovoj politici, jer je do tu nam je... Da, dosta, i ja se slažem. E, jako je i sport je politika. Sve pa dobro je, ali kad kažemo tu ispred naše televizije studija nešto se lijepo napravilo, sjećamo se, dolazili su nam ugledni gosti, konkretno iz Rijeke, zato ste mi naletili na volej, pa je bilo, gdje možemo otići na WC, pa je bilo, aj molim te, da možemo otići u kafić, koliko je to bilo ruglo ovdje, i to se napravilo. Ali ono što vam želim kazati, zašto, jel mislite da je gotovo prvenstvo Rijeka bolja, jel da? Ha? Pa, uvijek se prvi mačići uvod ubacaju, a zadnji se broji. Aha. Kako god bilo, samo neka bude korektno. Dobro. Da ne bude škandala. Ne daj Bog i majko Božija Bistrička. Da neka impresija dojem nekog suca ili neke prekršaj, 11 terac, odbace ljagu. Vi se sjećate za vrijeme rata ono, kad se Rijeki uzelo prvenstvo. Da, 99. 2000. Jel se sjećate to? Ne daj Bog da se to ponovi. Ja to govorim kao čovjek koji, rekli ste, osjedim, ja ih imam 2/3 već, 60 godina iza svojih leđa. Ne daj Bog da skrnavi nešto tu titulu. Rijeka u kontinuitetu je najbolje igrala u sezonu. Je. To vam govori počasni predsjednik Dinama. Je. I pustimo da se ove dvije utakmice pošteno odrade do kraja i neka pobjedi onaj koji u kontinuitetu imao najbolje rezultate. Ali to će u konačnici se znati za tjedan dana. Da, jasno. I sljedeća utakmica u nastavku ćemo... Ali ono što mi u Hrvatskoj moramo se naučiti, da ni tu nema, ne smijemo ostrašćeno govoriti. Emocije moramo, koliko god je to teško izbaciti iz utakmice. Moramo se cijeniti sebe, svoje uspjehe i rezultate, ali i čestitati, stisniti ruku nekome ako je bolji. Jasno. To je moje. Jasno. Evo, pozivamo u ovom trenutku, još kratko ćemo s gradonačelnikom Klaudija Bubalo. S nama je... I s nama je ušla Stela Posavec, mlada. Evo sad možemo samo još malo stati, nećemo puno. Ovo je taj trofej kako sport nedjeljom udara. Pa to je najjača priča sada. Znači, sa ovim ostanite, sjedite, mi ćemo stajati. Cure. Dame će sjeti. Polako. Onda, dame imaju dvije. Jesu umorne. Ja nisam umorna. Dobre. Stela je umorna, ali samo ja mogu stajati. Stela, jesi odzvučena, nisi? Nisi odlučena? Ne. Onda ćemo malo improvizirati. Daj mi reci komentar. Pa, odličan je osjećaj biti prvak Challenge Kupa, jednog velikog nadjecanja. Nakon dugi niz godina smo to uspjeli osvojiti. Budući da smo jako mlada ekipa, vjerujem da je jako malo ljudi očekivalo da ćemo uopće to uspjeti osvojiti, ali evo, na kraju jesmo. Mi ćemo u nastavku malo još razgovarati sa rukometašicama. Još samo kratko, Klaudija, ti ostvarenje tvog sna? Pa prije jednu 5-6 godina, kako si mi kukala na ramenu? Ne, prije dvije. Pa bilo je... 2014, ajde, treća. Ajde, treća, četvrta. Bilo je malo panike. Pa ja bih iskoristila priliku, s obzirom da ovdje je gradonačelnik. Ja bih se zahvalila i gradonačelniku i gradu Zagrebu koji nam je uopće omogućio da igramo Challenge Cup. Zahvalila bih se što su prepoznali u nama klub da nas svrstaju u kategoriju velike klubova kao što je Dinamo, PPD Cibona, Vaterpolo klub Mladosti i Odbojkaški klub Mladost kao jedini ženski klub. Zahvaljujući tome smo igrali. Pa s obzirom da je udio grada Zagreba i vas osobno velik, ja bih svoju medalju poklonila i darovala vama. I naravno ovoga preporučamo se za još malo bolju potporu u sad sljedećim ovoga godinama, da sljedećeg godina pokušamo braniti tu. Već je gradonačelnik govorio o tome dok ste putovali od tamo i dok je gradonačelnica čekala vas na aerodromu. Bićete primljeni. Buduća. Što sam rekao? Buduća, do gradonačelnica, buduća. A buduća, aha, buduća, dobro, dobro. Dobro, puno toga smo rekli. Mi ćemo o rukometu malu nastavku nakon kratkog odmora. Gradonačelniče, šta ste nam rekli jučer? Ajte radit, idem ja delat, jel? Vi hodite trenirat, a ja idem delat. A mi idemo dalje delat prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Jer bez treniranja nema rezultata. Rekli smo da je talent vrtalj ili 30%. Jer ostalo je sve rad do istrebljenja, jer ako nije tako, onda sve ostaje samo na talentu. Jasno. Odnosno, to kratko traje. Talent sam bez rada ostaje samo talent.
Oko Sokolovo, čvrsta desnica ruka, jednom smo to rekli, to se u Sinju kaže, želim vam puno zdravlja. I pozdrav svim ljudima, gledateljima Z1, a posebno našim polusvetim ili svetim mjestima gdje se iskovala Hrvatska, a među njima je svakako i Vukovar. A svinski vitezovi su još jednom pokazali da znaju pogoditi u sridu. Hvala lijepa gradonačelniku grada Zagreba za kraj jedan veliki pljesak. A mi ćemo samo jedan kratki predak napraviti uz PP da se organiziramo malo tehnički i vraćamo se u studio. Šampionke su s nama.